To što ste mi rekli nije točno, ali da vam prije svega velim nekoliko riječi uvodno oko kronologije cijelog događaja i da imate osjećaj što se zapravo odvijalo i kako je došlo do sastanka koji je eto na taj način sporan, koji se održao, ako se ne varam, prije desetak dana u subotu prije podne u jednom privatnom ambijentu, privatne kuće, privatne kleti gradonačelnika grada Oroslavlja, mojeg kolege, gospodina Emila Gdečaka. Prije svega hoću da znate jasno da sa kolegom Šimunićem do tog trenutka, do tog dana nisam imao nikakav odnos, nikakvu komunikaciju, niti SMS porukama, niti telefonske, niti osobno. Čovjeka sam taj dan prvi puta vidio u tom privatnom društvu koje je bilo organizirano. Temeljem njegove komunikacije sa gradonačelnikom grada Oroslavlja, opetovane više puta, kolega Šimunić je iskazivao želju za sastanak sa mnom. Nakon određenog vremena taj se je sastanak dogodio, kao što sam rekao, u jednom vrlo privatnom ambijentu, jednog druženja ljudi koji su meni u tom trenutku izgledali kao dobri kolege i dobri znanci, na neki način ja bih čak rekao i prijatelji sumještani iz grada Oroslavlja. Taj sastanak očigledno imao je sasvim neke druge motive, budući da je jasno da ta komunikacija koja je išla s pozicije kolege Šimunića je zapravo išla za time da inicira sastanak sa mnom, kako bi se na tom sastanku mene na neki način osobno diskreditiralo ili mene ili moju stranku i moju organizaciju uvelo u politički kontekst koji uopće nije točan. Da je tome tako, jasna je činjenica da je kolega Šimunić o svemu tome što će se dogoditi i o svojim namjerama izvijestio neke od medijskih djelatnika na koje je on upozorio na taj sastanak. Taj sastanak je bio u prijateljskom i normalnom okruženju, više na neki način opuštenog karaktera. Ja sam pokušao otvoriti komunikaciju oko toga kako ja osobno vidim razvoj Krapinsko-zagorske županije u perspektivi, kako vidim probleme i izazove Krapinsko-zagorske županije u vremenu koje jesmo i kako sam spreman kao politički čelnik Hrvatske demokratske zajednice razgovarati sa svakim, pa i nezavisnim vijećnikom koji nema nikakvu političku stranku i nikakav politički rezultat oko činjenice da bismo mogli zajedno surađivati. Također moram reći da je bio sastanak u kontekstu želje gospodina Šimunića da bude kandidat na izborima za župana Krapinsko-zagorske županije. Sastanak je tekao kako je tekao, kolega Šimunić je sam otvarao mogućnosti suradnje logističke, programske, političke, sam je dao jasno do znanja na tom sastanku da je razgovarao i sa svim ostalim političkim akterima na sceni Krapinsko-zagorske županije, sam je rekao da mu je potrebna podrška, partnerstvo da bi i on ostvario svoje političke ambicije. Nažalost, cijelu tu stvar kolega Šimunić je iskoristio za zlobnu diskreditaciju mene osobno kao čovjeka, izigravši moje i političko i moje ljudsko povjerenje. Zapravo ne mogu niti vjerovati da sam se i sam našao u takvoj jednoj situaciji, ali budući da je bila privatna, da je bila obojena jedan kontekst kvalitetnih i normalnih i toplih međuljudskih odnosa, prihvatio sam razgovor oko činjenice mogućnosti naše logističke suradnje, naše političke suradnje i svega onoga što bi trebalo biti u perspektivi ako uopće kolega Šimunić izađe na izbore, budući da u ovom trenutku nije nikakav aktar na političkoj sceni Krapinsko-zagorske županije, a ja sam kao čovjek predsjednik najveće opozicijske stranke na području Krapinsko-zagorske županije i u kontekstu politika Krapinsko-zagorske županije razgovaram sa svim političkim akterima na području Krapinsko-zagorske županije, tako sam ušao i razgovor sa gospodinom Šimunićem. Kao što velim, kolega je to zlorabio, to je vrlo nekorektno, ja bih čak rekao i neljudski na neki način, tako zlorabiti i dom, privatni dom nekog čovjeka, a i onda takav sastanak koji je on sam zajedno sa kolegom Gradičakom, kao mojim kolegom u Oroslavlju, inicirao spram mene. I tu nemam šta više za reći. Ja niz argumenta koje sam iznio rekao da karikiram situaciju, da karikiram mogućnosti naše suradnje, kao što sam i toj snimci jasno dao do znanja, da ne nudimo nikakvu političku trgovinu, niti da taj sastanak nije motiviran bilo kakvom razinom, bilo kakve političke trgovine. Ali vi ste na tom sastanku njemu ponudili da ćete mobilizirati 25.000 plakata. Znate da to nije dopušteno. Ja sam njemu jasno dao do znanja, budući da on sam rekao da imao problema i u svojoj prošloj kampanji oko toga, oko svoje logistike kampanje, oko svojeg političkog rada, smo mi spremni oko toga pomoći. I to je normalno. Političke stranke i partneri razgovaraju oko toga kako će izgledati logistika kampanje. Ali kako... na koji način? Vi biste financirali njemu plakate?
Ne, ja to nisam niti jednom riječju rekao da bi ja njemu financirao plakate, a da sam mu spreman tome logistički pomoći. Možda da mu iznađem potencijalnog donatora ili čovjeka koji bi mu tome pomogao ako on ima želju biti akter na političkoj sceni Krapinsko-zagorske županije, ali sam mu to kažem jasno dao do znanja da i sam neka traži svoje partnere, da i sam neka traži svoje sponzore, ljude koji će mu tome pomoći. A pročelnička mjesta, javne funkcije, to nije dozvoljeno bez javnog natječaja? Gledajte, znači u ovom trenutku Hrvatska demokratska zajednica je u poziciji, a kolega Šimunić uopće nije politički akter na sceni Krapinsko-zagorske županije. U razgovorima sa koalicijskim partnerima naravno da se razgovara, ako dođemo do pozicije određene vlasti, da se određene dužnosti mogu raspodijeliti u smislu definiranja našeg programa, realizacije našeg programa i nekakvih sklonosti i političkih i programskih i stručnih interesa koje imaju akteri u tom političkom razgovoru. I jasno sam da... Jasno sam rekao, ako vidite kontekst razgovora, da karikiram, i to sam jasno naznačio, da karikiram mogućnost njegovog eventualnog angažmana na bilo kojoj od nekakvih pozicija, ako uopće dođemo u priliku obnašati dužnosti na području Krapinsko-zagorske županije. Jesu li nam svi ti javni natječaj zapravo pro forme, kad se već zna da politika ide? Gledajte, u Krapinsko-zagorskoj županiji većina javnih natječaja završava tako da su na javne dužnosti imenovani ljudi koji su dio političke većine, znači će ljudi koji su članovi SDP-a. Dobro, ali vi niste isto tako radili da dođete u poziciju? Ne, ja to nisam rekao. Rekao sam jasno da karikiram, jer uopće nisam znao koji je kontekst njegovih inputa prema mene. Ako vidite iz konteksta tog razgovora, i on sam me pita, a gdje sam tu ja u svemu tome, razumijete? Kad me to pitao, ja sam ga pitao koje su tvoje sklonosti, koje su tvoje ambicije, koje su tvoje stručne kompetencije, kako i na koji način ti sebe vidiš, i u tom kontekstu se možemo eventualno razgovarati o tvojem angažmanu ako dođemo u poziciju da bismo našli bilo kakve dužnosti. Vi ste rekli, vi ste vidjeli da sam ja spomenuo mjesto potpredsjednika županijske skupštine koja je skroz politička funkcija, ako uopće dođemo u poziciju da on ima mandate u županijskoj skupštini i ako uopće dođemo u poziciju da formiramo bilo kakvu političku većinu u županijskoj skupštini Krapinsko-zagorske županije. Naglašavam, ali na tragu činjenice da je on to mene pitao, on je inicirao taj sastanak, on je tražio nekakve argumente za suradnju, on je tražio nekakve ponude sa moje pozicije, mislim da sam bio više nego očito deklaratoran, načelan i više puta naglasio da mi nismo došli ovdje ništa politički trgovati, što se jasno vidi iz fonograma tog razgovora.